Glava 45. Riječ koju reče Jeremija, prorok Baruhu, sinu Nerinu, kad pisaše ove riječi u knjigu iz usta Jereminih, 4. godine Joakima, sina Jozina, govoreći: Ovako veli Gospod Bog Izraelov za tebe, Baruše. Rekao si, teško meni, jer Gospod dodade mi žalost na tugu, iznemogoh uzdišući i mira ne nalazim. Reci mu ovo, ovako veli Gospod: Evo što sam sagradio ja, razgrađujem, i što sam posadio, iskorjenjivam po svoj toj zemlji. A ti li ćeš tražiti sebi velike stvari? Ne traži, jer evo ja ću pustiti zlo na svako tijelo, govori Gospod, ali ću tebi dati dušu tvoju mjesto plijena u svim mjestima kuda otideš.